Lijepa Marko, evo, dobar dan svima. S obzirom da smo danas na dnevnom redu Hrvatskog sabora imali izvješće o radu vlade u proteklih godinu dana, ovo je današnje izvješće bilo važno jer je posljednje u zadnjoj godini mandata naše druge vlade, 7. ukupno, i predstavljalo je svojevrsni rezime postignuća, izazova s kojima smo se suočavali, s kojima su se suočavali naši građani, s kojima se suočavalo hrvatsko gospodarstvo u vrlo zahtjevnom i kompliciranom međunarodnom kontekstu. Imali smo također danas po prvi put jednu neobičnu manifestaciju opstrukcije, destrukcije, pa ja bih rekao čak sada više nego jasnog primitivizma, kojeg je manifestirala opozicija, njih 20-ak koji su cijelo vrijeme mog govora, koji je trajao sat vremena, jer je tako predviđeno poslovnikom, lupali sa ovim palicama za traženje replika ili riječi po saborskim klupama. Nadam se da inventar sabora nije pretrpio neku veću štetu, ali siguran sam da će to tajništvo sabora provjeriti. Što je ovdje bitno? Bitno je da se danas u potpunosti potvrdila moja teza o dvije Hrvatske. Jednoj Hrvatskoj koja radi, koja rješava probleme, koja brine o građanima i gospodarstvu i koja brine o strateškim postignućima zemlje, pa i o kriznom upravljanju. Jedna druga Hrvatska u kojoj je sada nastao potpuni amalgam i ljevice, i krajnje ljevice, i krajnje desnice, vrlo rubnih i radikalnih političkih opcija i zastupnika koji su se stopili u jedno. Vodi ih mržnja, vodi ih destrukcija, vodi ih isključivost. Rekao sam na nizu skupova u proteklih godinu dana da ti ljudi, a to su mahom ljudi, osim možda Davorka Vidovića, ali vidim da socijaldemokrati nisu u tome sudjelovali, to cijenim, njima je žao što se nije moglo osigurati normalno funkcioniranje sabora. Ovi svi drugi su ljudi mlađi 10 godina od mene i oni znaju da su oni politički mrtvaci ukoliko po treći puta ostanu u oporbi. Za njih nema više niti političke perspektive, niti budućnosti. Mi smo danas vidjeli vrlo jasnu manifestaciju mržnje, agresije i destrukcije koja će ih voditi u mjesecima do parlamentarnih izbora. Dakle, to je njihov novi okvir. I ono što je odlično je da je hrvatska javnost to mogla ovaj puta plastično vidjeti tu enormnu i ogromnu razliku između vlade, parlamentarne većine, HDZ-a, naših partnera, manjinskih zastupnika, liberala, narodnjaka, demokršćana, umirovljenika, svih onih koji podržavaju ovaj smjer Hrvatske, koji Hrvatskoj donosi pozitivne rezultate. Ne mislim da je to nešto zabrinjavajuće za hrvatsku demokraciju, ali u svakom slučaju jedna velika crta razdjelnica između ozbiljnih, odgovornih zastupnika parlamentarne većine i jednoga dijela izrazito agresivnih, destruktivnih i mrziteljskih nastupa dijela opozicije. To je hrvatska realnost danas, to je ono o čemu govorim dugo, mi to osjećamo stalno jer taj stupanj mržnje i agresije kod njih raste. Međutim, mi se s tim nosimo, ali je sada to, po mom sudu, u biti za nas, kad gledam politički, jako dobro. Ljudi su shvatili ko radi, a s druge strane vidjeli su ko su primitivci, divljaci i destruktivci. Dakle, tu je stvar itekako jasna i razjašnjena. Ja to znam jako dugo, ali sad je dobro da to danas, baš na ovako referentnom i velikom danu za Hrvatski sabor, dakle, ovo se izvješće podnosi jednom godišnje, se može prepoznati. Da pustimo na trenutak to sa strane i eventualno još komentiram nešto od vaših pitanja, ja bih izdvojio dvije stvari koje su danas bitne i potpuno nove u ovom izvješću. Prvo, ne znam da li ste to čuli od ovih pustih lupetala, prvo je da će vlada sutra na sjednici donijeti novu odluku o visini minimalne plaće. Dakle, minimalna bruto plaća je danas u Hrvatskoj 700 eura, mi je dižemo na 840 eura, to stupa na snagu 1. siječnja. I drugo, da smo, kao što sam i najavio, i to bez da sam se ja osobno morao uključivati pregovore, postigli dogovor sa sindikatima državnih i javnih službi, i to u vrlo kratkom roku, na opće zadovoljstvo jedne i druge strane, povećat će se osnovica za 5% i bit će isplaćena već u studenom za plaću za listopad, dakle 5% rast osnovice, što nas ukupno dovodi do rasta osnovice u našem mandatu od skoro 40%, Dogovor o rastu božićnice sa 232 eura na 300 eura i po prvi put uvodimo novo pravo, uskrsnicu u iznosu od 100 eura. Dakle, dvije
novosti danas su bili obavijest, ujedno vidim da su i sindikati već to danas rekli. Dakle, 5% osnovica, 300 eura božićnica, 100 eura uskrsnica. U međuvremenu, naravno da se nastavlja rad na novom zakonu o plaćama u državnim i javnim službama. Njegovo stupanje na snagu se očekuje 1. siječnja. Fiskalno je težak 850 milijuna eura, čime će se dodatno povećati plaće svih u državnoj i javnoj službi. Plus porezna reforma koja će nastupiti, dakle imat ćemo niz događaja u sljedećih 5 mjeseci kojima će se ljudima povećavati plaće. Osnovica već sada od listopada, potom slijedi povećana božićnica, potom slijedi povećanje zbog paketa porezne reforme, potom slijede nova rješenja na temelju novog zakona i novih uredbi i još uskrsnica od 100 eura. Sve to govori onome čime se mi bavimo, a to je skrb o građanima i njihovom materijalnom položaju, to jest njihovom standardu. Ovo povećanje minimalca, s druge strane, od 700 na 840 eura je praktički povećanje od 20%, što je također izrazito važno. I time smo mi, a to sam govorio danas, dakle u ovih sat vremena pred Hrvatskim saborom, iznad svih onih obećanih vrijednosti povećali i prosječnu plaću, i medijalnu plaću, i minimalnu plaću i rast mirovina. I tu mogu iskazati zadovoljstvo sa onim što smo uradili u proteklom razdoblju, međutim imamo još puno posla, tako da ćemo naravno tražiti ponovno povjerenje hrvatskih građana u idućoj godini kada dođu izbori. U svakom slučaju, jedna Hrvatska danas koja radi, trudi se i bori se za građane i gospodarstvo i druga koja vodi samo destrukcija, isključivost i mržnja.